njihova se duša tako priprema da bude oslobođena onoga što ne valja. Ne može biti da se Ramazan ne osjeti, čak mi i ne muslimani kažu da se posebno osjećaju uz Ramazan. Čovječe plemeniti, evo prilike da tvoje i moja želja dođu do izražaja. Da nam cilj postane jasniji, da od milion želja prepoznamo ono najveću. Zapamti, ta jedina i najveća želja ne bi smjela biti za hranom i metkom i uspjehom, društvenim položajem, pa čak ni potrošnom ljubavlju suprotnog pola. Najveća želja u životu je tajna koja se razotkriva posebno uz Ramazan, ali pod uslovom da je postati spreman da otključa skriveni dio sebe, onaj dio gdje leži najdragocjeniji biser da zaroni čistim dahom u dubine svoje ličnosti, gdje se otvara izvor života, gdje nastupa preobražaj u sjenice u leptira. O čovječe knjigo skrivena, svi žele da otvorena budeš, u mjesecu ovom tebi se i nebo otvara, a sve što ti smeta se zatvara. Ramazan te otkriva nevidljive strelice koje su uperene iza nevidljivih troškova, koja imaju za cilj da nam unište vječni život. Gospodare vjernicima veli, o vjernici, propisano vam je post kao što je propisano onima prije vas da biste svjesni bili. Nije dakle rečeno da biste patili, gladovali, već da biste svijet osjećali. Jakom i konstantnom svješću i o gospodaru osiguravamo sebe, porodicu i zajednicu za uvijek. Zašto smo svi nekako lahko ranjivi, uvjetljivi, aterljivi, zašto nas boli kada neko napada svojom zabludom? Upravo zato što ne znamo ko smo, tražimo da nas netko drugi definira, više mislimo po našem drugog nego svom.